Dobrodošli u Art School. Ova glazbena vježba usredotočena je na allegro, što u glazbenom smislu znači brzo. To podrazumijeva da melodiju, glazbu i pjesmu treba izvoditi i svirati brzim tempom i ritmom. Sve se mora događati brzo. U ovoj glazbenoj vježbi biti ćete pozvani da otkrijete, vježbate i izrazite allegro putem poznatih pjesama, kroz zadane, ali i osobne izjave, kao i u glazbenoj priči. Iskoristit ćete priliku za upoznati se s tempom allegro, dobro ga razumjeti i osjetiti na opsežan način. Ova vježba ima kao cilj poticanje sposobnosti slušanja, koncentracije, promatranja i reagiranja, kao i preuzimanje inicijative, razmišljanja i refleksije. Također poboljšava i samoizražavanje, komunikaciju, maštu, kreativnost i radost u učenju. Detaljne upute i inspirativne video primjere potražite u pisanom priručniku. Čestitke na završetku ove vježbe! Za više videozapisa i priručnik prijavite se na web stranicu projekta Art School.